Kada u naše živote stigne još jedan par ručica i nožica, svaki je dan nova avantura, te bismo najradije zabilježili i sačuvali svaki trenutak. No, s mališanima vrijeme kao da se ubrza i čini nam se da jedva stižemo obaviti i ono najnužnije, dok oni iz dana u dan gotovo neprimjetno postaju sve veći. Znajući da se vrijeme koje s njima provedemo više nikada neće ponoviti, važno je da usprkos svim obavezama ponekad usporimo i uživamo u razvoju našeg djeteta. Budite kreativni, te imajte pri ruci mobitel ili fotoaparat, kako biste mogli ovjekovječiti najslađi osmijeh na svijetu, prve korake, ali i pokoju suzicu. Promatrajte svoju djecu, pratite njihov rast i stvarajte uspomene koje će ubrzo imati neprocjenjivu vrijednost i značenje. Memory set je odlična stvar za nas roditelje jer nam ostavlja uspomenu za cijeli život. Kupili smo memory set baki i djedu i bili smo oduševljeni poklonom jer je njima poklon sa otiskom djetetovog ručice, nožica i slikom najljepši poklon. Zamislite samo kad za 20 godina, na primjer, nađete tako nešto i sjetite se kako je vaše dijete bilo malo i kakve su to ručice i nožice, a mislim da će njoj biti drago za 20 godina vidjeti nešto takvoga.